Rijeka Hrvatski dragovoljac 1-0, kapetan Hrvoje Smolčić. Hrvoje, utakmica bez neke rezultatske značaja, ali opet bitno za dobru najavu finala Kupa Hrvatske. Pa da, slažem se. Nekako najbitnije je da smo na kraju krajeva pobjedili, da s nekom pozitivom idemo u Split i svakako da opet i ta tri boda, premda nisu od nekog značaja, opet je ljepše vidjeti to na tablici, tako da sve u sveme jako bitna pobjeda. Brat je za igru u dresu Hrvatskog dragovoljca, kako je bilo igra protiv brata? Da, evo, prvi put sam igrao protiv brata, službeno, tako da stvarno mi je bio lijep osjećaj. Nikako uvijek na terenu gledaš da ga poštediš, možda tako i on mene, ali naravno da sam ja htio pobijediti, isto kao i on. Ovaj put sam, hvala Bogu, ja bio taj koji je pobijedio i nadam se da nam ovo nije jedini put. Možda je zajedno, možda protiv, ali svakako bilo bi mi drago da se ponovi. Vidio sam da je obitelj stigla na tribine. Da, ne samo obitelj, ima tu rodbine, tako da veliki je broj bio danas iz Like, tako da stvarno smo ponosni jer ovo ipak rijetko se viđa.